Omišalj ima tradiciju veslanja. Dobili su niz priznanja vezano za afirmaciju sporta kod mladih, jer mladi ovdje osim mora i druženja vole vesla i čamce. Nakon prošlogodišnjeg drugog mjesta, 12-godišnja Lara ispunila je svoju želju. Na nedavno održanom državnom prvenstvu postala je ponosna prvakinja u kategoriji mlađih kadetkinja i s veslačicom Lanom pozvana u nacionalnu reprezentaciju. Treniram 4 godine i kad dođemo na trening se zagrijavamo, većinom trčimo. Ako idemo na more, onda izvadimo čamce, vesla, uđemo i na vodi budemo oko sat vremena. I kad se vratimo ih obrišemo i stegnemo se i idemo, a ako ne idemo na vodu, onda budemo na ergometrima u teretani. A 2 godine mlađa kolegica Karla došla je u klub Glagoljaš zbog prijatelja iz škole i razreda. Odlučila sam se za veslanje zato jer je fora, mislim, zabavno je veslat na moru i svaki put kada idemo na neke državna natjecanja, na neka natjecanja dobijemo medalje. I pehara je svake godine sve više. Novi je s veslačkog prvenstva Hrvatske za najbolji klub za mlađe kadetkinje i kadete. Za to treba puno odricanja. Tako je i 17-godišnji Mihajlu. Od jutra do mraka samo pokret, jutarnji trening, jedan jutro pa škola, na večer trening. Samo se oko toga vrti, škola, trening. Na svjetskom prvenstvu u Rotterdamu s Borisom, Domagojem i Karlom Mihajl je hrvatsku reprezentaciju doveo u top 20 ekipa svijeta. Treniramo svaki dan, nedjelja nam je slobodna, ali svako popodne, znači uz školske obaveze i sve oni stignu popodne na trening koji traje 2 sata, 2,5 i oni to sve stvarno naprave kako treba. Omišaljski klub Glagoljaš osnovan je prije 13 godina na inicijativu zaljubljenika u veslanje. Puno je naraštaja ovdje veslalo, da bi danas bili uspješni još i Paola, Laura, Lana, Ivana, Niko, Leon. Djeca kad dođu u dobnu skupinu, kad moraju ići u srednju školu, ili zaboravljaju sa sportom ili ne mogu stići na treninge i polako odustaju. I to je najveći problem tu kod nas na otoku. Rijetko koji ostane, to je vrlo veliko odricanje samog sportaša, roditelja, kluba i tako dalje. Imate jednu školu srednju u Krku koja je na 20 km, malo bolje povezanost, ali je u Rijeci većinom destinacija koja je Rijeka destinacija gdje se djeca dalje školuje. Klub Glagoljaš ima potporu lokalne samouprave, pa ovdje treniraju djeca s cijeloga Krka. Sreća i užitak su veliki, pa ni ne čude ovi vrhunski rezultati. A svi zajedno vjeruju kako su pred njima još uspješniji veslački dani.